Ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, govori Gospodin, i Otac ćemo ljubiti njega i k njemu ćemo doći. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. Rekoh vam ovo, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nema nitko od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Vi ste prijatelji moji, ako činite što vam zapovijedam. Više vas ne zovem slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od Oca svoga. Ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas, da idete i rod donosite, i rod vaš da ostane, da vam Otac dadne što ga god zaištete u moje ime. Ovo vam zapovijedam, da ljubite jedni druge. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Hvala Isus i Marija. Draga braćo i sestre, nekako u našem životu postoji mnoštvo navika, postoji mnoštvo očekivanja kroz tu naviku, postoji neki ritam koji se na svoj način očekuje. Evo, s obzirom na zdravstveno stanje vašeg svećenika, sigurno da je jedno od pitanja u vašoj navici danas bilo: a ko će nam danas ima misu? Pa sam primijetio da je par znatiželjnih vjernika došlo u sakristiju, će nam imat neko misu. Navika je dakle da određenog dana u određeno vrijeme imamo misu, ali tu misu ne možemo imati sami, nego nam neko treba doći, onaj naš ili netko sa strane. Jednako tako postoji niz drugih navika u našem životu po kojima bi na ovaj ili onaj način trebalo biti ostvareno ono što nam je postalo prioritet. Navika je nekako naučiti kada se slavi Božić, kada se slavi Uskrs, kada je Sveti Leopold ili niz drugih stvari. To ćemo staviti i onu privatni dio, kada je kome rođendan, kada je kome imendan, kada je kome godišnjica. Ne dao Bog da mladi zaboravi trenutak godišnjicu kada je djevojku poljubio ili zagrlio. Postoji niz navika, očekivanja i postoji niz identičnih reakcija u takvim situacijama. A to je: znao sam, znala sam. I to znao sam ili znala sam redovito se ponavlja u suprotnim stvarima. Kada nas netko iznenadi na način da se sjetio nečega što je istinski potrebno spomenuti, onda ćemo reći: znao sam, znala sam. I to znao sam, znala sam ispada ono: znao sam, znala sam da me voliš, pa si to učinio ili učinila. Ali isto tako,
Ako ne dobijemo ono što smo očekivali, identična se riječ ponavlja, ali pomalo malo drugačijim tonom. Znao sam, pogotovo znala sam, kako reagirate. I onda produžetak u puno loših misli, jel tako? Znala sam da me ne voliš, da si me zaboravio. Ali vidite, taj odnos u kojem se taj dvije skrajnosti, znao sam, znala sam, i u pozitivnom i negativnom mogu ostvariti, to je u biti prostor u kojem se očituje naša svakodnevnica. Biću sad malo grub, pa ću reći, nije presudno hoće li svake nedjelje biti misa ovdje ili neće. Uzmimo samo jedan primjer. Je li se ovdje svake nedjelje, to jest, je li se one nedjelje kada dođe Velika Gospa u 10 sati slavi od misa? Ne slavi. Jer se zna da se taj dan ide negdje drugo slaviti misa. Tako. Dakle, postoje neke situacije koje bi nazvali izvanrednima, u kojima se određena načela mijenjaju. I ona su s razumijevanjem. A ljubav određene navike konkretizira u svakodnevnici. Na način da ne stavljamo neke kalupe, da ne stavljamo neke odnose po kojem se sva naša ljubav očituje u nekoj gesti, po kojoj će se dobiti potvrda, bravo, znao sam, znala si, odlično, ili znao sam, znala si, pao si na ispitu. Ljubav je dinamična. Ljubav pokazuje prvenstveno jedan stav osobe koja u određenom trenutku može nešto zaboraviti, preskočiti, ali to nikako ne znači da se udaljava. Ljubav kao takva postaje kompletna svakodnevna sastavnica po kojem nije samo neki dan poseban po rođendanu, nego zbog nečijeg rođendana svaki dan po toj, s tom osobom postaje rođendan. Svaki dan postaje Uskrs, Božić. Svaki dan postaje trenutak u kojem se očituje zajedništvo međusobnog poštovanja, međusobne ljubavi, međusobnog iznenađivanja u pozitivnom smislu, naravno. To je ta dinamika na koju nas Gospodin poziva. Neprestano se može govoriti da ljubav može postati sebična. To je ljubav koja se očekuje. Ja očekujem taj dan pažnju. Ja očekujem taj dan razumijevanje. Ja očekujem, niz je dosta dalek. Ali u biti, ljubav je nešto drugo. Ne pokaži ljubav čineći mi dobro, nego pokazat ću ljubav čineći prvi korak. I taj prvi korak čini naš Gospodin, kao što smo mogli vidjeti u današnjem evanđelju. Ali ne samo u evanđelju, nego i u prvom i u drugom čitanju. Ako bi se vratili na prvo čitanje, onda bi sigurno mnogima bilo nepoznato, pa tko je taj Kornelije kojemu Petar dolazi u susret. Kornelije je bio jedan od prvih pogana koji su se krstili. U to vrijeme je to bilo nezamislivo. U to vrijeme je to izgledalo poprilično strano. Što jedan pogan ima raditi među kršćanima? Zar nije kršćanstvo poklad samih Židova? Ali ljubav koju nam je Gospodin ponudio nije bila ograničena za onu zajednicu od kuda je se počelo. Ona se prelijeva. Ona se prelijeva. To nam upravo pokazuje, brate i sestro, da ljubav koju na bilo koji način osjećamo od svog bližnjega nikako ne smije postati kalupljena. Nego ta ljubav svojim prelijevanjem treba stvarati naše ozračje u kojem ćemo čovjeka svakog doživljavati kao ljudsko biće, kao dar Božji, kao dar Božje ljubavi prema nama. I tu dolazimo do jednog određenog problema. Jer ako držimo i dalje kalupe u mnogim našim životnim situacijama,
Nerijetko će se puta događati da nas netko razočara unutar tih kalupa. Ali kada kalupe počnemo rušiti, kad granice počnemo razbijati, onda ćemo primijetiti da osoba koja me ljubi, da osoba koja me poštuje, istovremeno je osoba koja na drugačiji način živi i djeluje s drugima. I da taj odnos nije samo odnos prema meni, u kojoj meni treba se netko zvijezde s neba skidati, na bilo koji način, nego odnos u kojem se ljudi doživljavaju kao istinska ljubljena bića koja tu ljubav prenose drugima. I zato nam Gospodin zapovijedaje. Ovo evanđelje koje smo danas čuli, evanđelje koje se često puta čita na vjenčanjima. I sad se sjetimo mnogih svadbi na kojima smo bili gosti. Ili se sjetite svadbi unutar svoje obitelji. Ili vi, dragi bračni parovi, sjetite se svojih svadbi. Kako to sve lijepo idilično izgleda. Koliko se truda ulaže u to vanjsko blještavilo ozračja ljubavi. Kao da bi ljubav bila manja kad netko ne bi imao mogućnost na bilo koji vanjski način pokazati to blještavilo. Ljepota ljubavi zaljubljenih se očituje u njihovu pogledu. Ne u prekrasnim cvjetnim aranžmanima protiv kojih nemam ništa, ali niti u blještavilu nekih odijela, haljina, nego prvenstveno u jednom iskrenom odnosu. Nerijetko nam se puta događa da robovajući tim vanjskim oblicima izgubimo trenutak iskazati osobnu ljubav prema svojim ljubljenima. A Gospodin nas upozorava: ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. I pogledajmo sada tog našeg Gospodina koji nam prilazi. Koje blještavilo on to nosi kod sebe? Koji pusti ritual? Jednostavnost susreta u kojem svakog čovjeka doživljava kao ljubljeno dijete Božije. I upravo u tom smislu je naš Gospodin imao mogućnost puno veću ostvariti svoja dobra, jer je svakome pristupio kao ljubljenom djetetu Božijem. I na to smo i mi pozvani. Da dolazak na misu nikako ne bude trenutak u kojem ćemo, noseći stare navike, identične kući ponijeti. Svoje misli u kojima ćemo unaprijed nekome postavljati prepreka, smatrajući da netko u našoj blizini ne može biti bolji i bolja, jer su nas već odavno razočarali na različite načine. Ljubav o kojoj Gospodin govori je konkretizacija njegovog uskrsnuća. On ne želi samo, nemojte me mladi krivo shvatiti, da mu lijepo pjevamo, iako prekrasno pjevate, nego želi da ta pjesma postane dio naše stvarnosti u kojem ćemo svojim životom pokazati ljubav prema Gospodinu. Ljubeći bližnje, poštivajući bližnje, izbacujući onaj dio znao sam, znala sam, nego stvarati ozračje u kojem, ako je nas netko iznenadio negativno, razočarao, da mi budemo oni koji ćemo druge oduševiti svojom jednostavnošću, svojom toplinom, svojom spontanošću. Upravo to Gospodin od nas očekuje. I kada bi, zamislite, svaki čovjek koji se na Gospodina poziva počeo tako u svojem životu raditi, onda sam poprilično siguran da bi puno manje bilo psovke, da bi puno manje bilo kletve, da bi puno manje bile zavisti, da bi puno manje bilo svih stvari koji nas, budemo iskreni, udaljavaju od Gospodina, prvenstveno od Gospodina, ali onda potom i od ljudi. I dokle god bilo kakve ružne navike postanu ili običaj, opet dolazimo na običaj, ili nešto ustaljeni ritual, nemojmo se čuditi zbog čega, pored mnoštva pokušaja
osobne pobožnosti doći Gospodinu, ipak osjećamo neku distancu. Tu distancu nije stvorio Bog. Bog je uvijek blizu. Nego tu distancu, nažalost, stvaramo mi sami svojim lošim navikama, koje, nažalost, nerijetko puta prenosimo na svoju djecu. A u čemu se sastoji to loše prenošenje na svoju djecu loših navika? Pa, dragi odrasli, sjetite se niza ljudi s kojima uporno zbog nekog razloga ne pričate. Ne želite s njima komunicirati. Ali najmanje bi bio problem kad bi izbjegavali određenu osobu. Problem je što, nažalost, uz ono znao sam, znala sam, se veže niz stvari koje govorimo djeci, što više zabranjujemo im spontano susreta, u kojem granice koje se postave postaju prvenstveno granice između nas i djece. Jer ih zbunjujemo. Jer im dajemo krivu informaciju. Tu informaciju Gospodin nikad nije dao. Nikad kod Gospodina nisu bile podjele. Gospodin je odbacivao grijeh, osuđivao grijeh, ali nije odbacivao čovjeka. I to je bio bitni preduvjet po kojem je mnoštvo grešnika u Božjoj blizini, u Isusovoj blizini, našlo smiraj. I na to nas Gospodin poziva da mi to činimo. To su najveći darovi. To su najveće mogućnosti. To su najveći potencijali po kojem naš kršćanski život može postati stvaran. Nerijetko na puta neki sa strane govore kako u crkvi učimo mrziti, kako u crkvi učimo se dijeliti. Možda, nažalost, u nekom trenutku se i to događa. Ali vas s ovog mjesta želim prvenstveno pozvati danas na ovu svetu nedjelju. Naučimo ljubiti i poštovati jedni druge. Naučimo zbilja stvarati ozračje u kojima će kroz nas, ako nije kroz druge, Gospodin zagrliti bližnjega, razumjeti bližnjega, dati mogućnost bližnjemu za popravak, za obraćenje. Izbacimo tu potrebu držati se, znao sam, znala sam, nego stavimo preduvjet ono što nam Gospodin kaže, a to je vrlo jednostavno. Volim te. Amen.